Pobjedom 6-4 na domaćinom Uspinjačom, gostujući Brod 0-3-5 priredio je najveće iznenađenje šestog kola prve hrvatske malonogometne lige. Uspjeh momčadi trenera Ivice Čorluke veći je zbog činjenice da su Brođani u Zagreb doputovali s vrlo kratkom klupom od samo 9 igrača, jer su Bundavica Čavar i Kajfeš toga dana igrali u slavonskom derbiju između Oriolika i Marsonije, pa nisu imali pravo nastupa u futsalu. Za pobjedu Broda najzaslužnija je sljedeća trojka. Novo sezonsko pojačanje Domagoj Čuk kao četverostruki strijelac, vratar Tomislav Kovačević sa svojim sjajnim obranama i 40-godišnji kapetan Mario Petrović koji je svih 40 minuta uspješno vodio svoju ekipu na parketu Sutinskih Vrela. Prva lopta u mreži završila je već u 12. sekundi autogolom domaćeg vratara Filipa Opuhača odbijancem u nespretnom pokušaju obrane. U četvrtoj minuti izjednačenje. Uspinjačin Marko Petrović puca neobranjivo iskosa za 1-1. Iako se prvo polovrijeme većim dijelom igra pred vratima gostiju, domaća momčad, predvođena kapetanom Željkom Petrovićem, kao najvidljivijim pojedincem ne uspio u realizaciji. Kako to u sportu biva, nakon serije promašaja sreće im okrene leđa i na pauzu se odlazi s 1-4. Autor preostalih zgoditaka do kraja prvog dijela je izvanredni Domagoj Čuk u 11., 18. i 20. minuti. U drugom dijelu u 34. minuti atraktivan pogodak vratara Tomislava Kovačevića, koji sa svojih vrata upućuje loptu preko cijelog igrališta u protivničku mrežu za 5-1. Dvije minute kasnije Uspinjačin kapetan Željko Petrović pokušava popraviti dojam s goditkom za 5-2. Slijede ga Tino Čirjak u 39. i Marko Starčević u posljednjoj minuti za smanjenje na 5-4. Za više im nije preostalo vremena, za konačnih 4-6 u posljednjim sekundama pobrinuo se izvanredni Domagoj Čuk. Ništa ne mogu reći drugo nego da čestitam dečkima od srca. Stvarno su se viteški borili, ovo su velika tri boda za nas, moramo konstatirati kako ste već rekli, 12 igrača i to, ajmo reći, bitnih, jako bitnih igrača nije došlo u Zagreb. Evo, najavili smo za naše medije da smo zadovoljni sa bodom, idemo doma sa velika tri boda i evo, jednostavno preuzbuđen sam, presretan, ovo su velika tri boda za nas i evo, očekujemo skver, vrlo kvalitetnu ekipu i uz pomoć naše drage brodske publike, na njihovim krilima želja nam je da uzmemo i tu tri boda. Nismo očekivali ovu izgubljenu utakmicu, sad imamo dva teška gostovanja sa Nacionalom i sa Makarskom, gdje će stvarno biti teško, pogotovo nakon ovog što mi smatram da smo trebali pobijediti, sami smo si krivi. Ne znam šta bih rekao, ušli smo mlitavu utakmicu, brzo smo dobili 2-3 gola nakon koja se nismo mogli više vratiti. Nažalost, pucali smo iz svih pozicija, golman njihov je stvarno odlično branio i ne znam šta reći, čestitke dečkima.